za obranu od unutarnje agresije. Izvolite. Hvala lijepo. Kaže Isus i Marija, ja sam Hrvat iz Posavine, ali moji su porijeklom ovdje negdje iz Roškog polja, Križići zvani Lukići. I sretan sam da sam među vama. Pozdravljam posebno vas, istinske heroje, pripadnike Hrvatskog vijeća obrane bez kojih ne bi bilo Bosne i Hercegovine. Pozdravljam vas koji ste bili pripadnici Hrvatske vojske, jer bez vas ne bi bilo ni Hrvatske. To je potrebno ponavljati zato što nam za našeg života žele promijeniti našu povijest koju smo mi teškom mukom ispisivali. Vratit ću vas u 90. godine i podsjetiti kada sam predao onaj prijavak raport doktoru Tuđmanu prvi puta pred hrvatskim redarstvenicima. Od tih 1750 mladića, 1200 je bilo porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Dakle, njih je srce i 900 težnje hrvatskog naroda povuklo u iskušenje da izlože svoj život za svoj narod. I nisu se nijednog trenutka razmišljali ni o mirovinama, niti o činovima, nego kako doći do hrvatske države. I onda kad dođeše do nje, tle hrvatski juda koji se odjednom počeše razbacivati, razabijući branitelje na križ. Skidaju ih sa lista braniteljskih, otkazuju mirovine, bacaju obitelji na ulicu, njihovu djecu diskreditiraju, ali zato poražene snage iz Domovinskog rata, one koje su bili na barikadama Sime Ljubavića, zaposeše i Banske dvore, i Vilu Zagorje, i većinu u parlamentu. I kao da je to njihova država, a da se mi trebamo stiditi puta kroz koji smo prošli. Pa braćo i sestre, što je rekao admiral, naučimo se jednom pobjednički ponašati. Podignimo glave ove i Hrvatska i Bosna i Hercegovina zemlje koje smo mi stvarali. Nisu stvorene niti u versajskim salonima, nego su i nas dobila Hrvatska vječa krvju ovdje iz Hercegovine. U jednom trenutku kad je priliv hrvatskih mladića iz Hercegovine autobusima dolazio u centre Rakitje, Kumrovec, Pionirski grad, nazove me Šušak, kaže: Marko, zaustavljaj to više. Vraćaj autobuse, neće uskoro imati to braniti Hercegovinu i zaustaviti prodor armije na jug. Taj, kako su ga pokušali poniziti polupismeni ministar, imao je viziju, živio za Hrvatsku i znao je da će presudna bitka biti ovdje na Kupresu i u ovom dijelu gdje živi hrvatski narod. Jer da su uspjeli tu probiti, ne bi bilo ni pola Hrvatske, a Bosna i Hercegovina je već šatom bila pala. Pokušavaju nas optužiti da smo izvršili agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Pa mi, ovo je naša zemlja. 4 puta je Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće obrane spašavali Bosnu i Hercegovinu. Pa kako ćemo mi izvršiti agresiju na svoj dom, na svoju kuću? Ali, dragi prijatelji, nama to nameću oni koji su, nažalost, našim krigama došli u poziciju da u ime Hrvatske države odlaze u Haag i svjedoče protiv svog naroda. Nama je ovog trenutka 6 hrvatskih generala, časnika, ljudi, leži u Haagu sa prvostupanjskom presudom kako su izvršili zločin nad Bosnom i Hercegovinom, a oni je branili. Mi koji imamo priliku govoriti, moramo progovoriti istinu i reći da ćemo učiniti sve da ta povijesna laž koju nam žele nametnuti i za ono u drugom svjetskom ratu, da smo zločinački narod, žele nas optužiti ponovo i da u ovom domovinskom ratu bace drvlju na veličanstvenu pobjedu. Naša je obaveza i častnika i generala da tu istinu iznesemo na površinu, da se ne slijemo po birtijama i bistrimo politiku tamo
nego da uđemo u politički prostor i pokažemo im da i Hrvatska i Hercegovina, ali i Bosna i moja Posavina mogu biti bolje, poštenije, moralnije i da nam neće nabiti hipoteku da smo kriminalan i nesposoban narod. Imamo mi snage i pameti. I unutar Hercegovine i Bosne, i unutar dijaspore, pametnih ljudi koji želimo umrežiti, vratiti njihovu djecu, da oni postanu hrvatski ministri, hrvatski veleposlanici, a ne da u junaško-jugoslovenske snage i udbaško-kosovske koje su se umrežile, stežu omču hrvatskog naroda opet, iako imamo vlastitu državu. No nije dovoljno želiti, mora se i djelovati. A to je, uključujte se, drago mi je da je veliki dio mladih ljudi ovdje. Vaši vršnjaci 90. godine, 17.8. kada su Srbi sa barikadama počeli presjecati Hrvatsku, otimali su se koliko će njih stati helikoptere da idu izgubiti glavu na Kninu. Rekli su u jednom trenutku kad ih više nije moglo stati helikoptere, zapovjedniče, Bosni idemo, ali ovo je povijesna šansa i nećemo je propustiti. Vi nemate taj teret nad svojim glavama da izgubite živote, ali sad se uključite, da se obrazujete, da se politički izdignete i da pokažete da Hercegovci nisu kriminalci, ono što im je udvaženo nametnuti. Ali vodite računa, nemoj da vas prevare. Oni koji su pokrenuli istrage i nabili hipoteku Hercegovcima da su kriminalci, danas se prikrivaju iza HDZ-a i pokušavaju ponovo afirmirati udrugu Gojko Šušak da bi sakrili svoje prljavosti koje su u 20 godina radili. Pozoravam vas na to. Svjedok sam tih događaja. Oni niti vole Šuška, niti Hercegovce, ali žele opet na prevari. Krijući se iza tog HDZ-a kojeg smo svi volili i cijenili, sa kojeg smo svi išli, ali su ga oni odveli od hrvatskog naroda i žele ponovo preko HDZ-a kazati hrvatski narod. Onda nam se ne bi dogodila opet prevara. Osam predsjednika političkih stranaka je sjelo i rekao dosta, više gubimo bitke. Dokazujemo ko je veći predsjednik, ko veći junak, a sve bitke izgubišmo. Vojska nam na terenu izginu. Idemo spojimo glave. Spojimo te stranke u jedan savez za Hrvatsku. Zgazimo svoja ega, jer hrvatski narod je ispred nas. I učinimo to. I taj osmerac koji smo zavestali čvrstim zavestajima ima samo jednog kormilara, a to je hrvatski narod. On jedini može kormilariti, jer u Brisel predstavnici saveza neće ići poklanjati se briselskoj birokraciji, nego čvrsto i odlučno braniti hrvatske nacionalne interese, ali ubrzano tražiti da Bosna i Hercegovina pod hitno uđe u Europsku uniju i NATO savez, jer da srušimo ove granice, podijeli su jedan narod, da ne možete normalno funkcionirati. Niste se borili za takvu Hrvatsku i za takvu Hercegovinu. Tebi, Pepi, zapovjedniče, jedne od najelitnijih postrojbi glavnog stožera Hrvatskog vijeća obrane, glavno momci iz postrojbe Garavi, zahvaljujem vam svemu što ste učinili za domovinu Hrvatsku i za Hercegovinu ovdje. A u ovom putu koji ste se odlučili da stvorite sestrinsku opciju Hrvatskog saveza HKDU-a i HRAST-a ovdje, pokazujete da niste se povukli na rezervne položaje, da niste otišli negdje u ladovinu, nego ste još uvijek dovoljno svjesni da ovo drugo poluvrijeme borbe za hrvatske nacionalne interese nije gotovo. U tom drugom poluvremenu želimo pobijediti skupa s vama, donijeti promjene hrvatskom narodu i na Pantovčaku i u Banskim dvorima, a onda će vama biti ovdje izuzetno lako, jer nećemo vas ostaviti kao što se ovi koji narodi s vama. Hvala vam hrvatski narode, neka vas Bog poslovi na ovim prostorima.